Sam odrastao u dvije familije. Jedna familija je bila po maminoj strani sva barokna, sva božićna, a druga je bila jako asketska. I to je super, to je jedno nepomirenje, jedno pretjerivanje i jedan asketizam. I to je super. Znači, nakon Božića jedva čekam da ovo sve izbacim vani, da bude prazan izlog. I onda opet čekam drugi Božić, da opet to sve pretrpam i prepunim i da sve opet bude svjetlucavo. Tako da volim, uvijek sam volio, uvijek sam htio što veći bor, čak veći nego što stane u kuću. Svoju viziju božićne bajke i ove godine Saša Šekoranja izložio na svojoj maloj privatnoj pozornici. Obožava reakcije ljudi koji dolaze po inspiraciju i trenutke veselja. Mislim, to je karuzel božićno, da se sve okreće, da se vrti, da se veseli, da jednostavno pršti veselje na sve strane. A sam izlog je kao neka vrsta male scenografije. Meni je užasno bitno i koja je muzika i kakav je miris u prostoru. Sve skupa zapravo daje taj dojam. Baš malo kazalište. Obožavam kazalište. Sa svojih putovanja Saša uvijek voli donijeti doma neki ukras ili barem mirisnu svijeću, ali vraća se i s inspiracijama za nove projekte. Šetao sam po Francuskoj, pred jednom galerijom u Parizu stajale srebrne zavjese, ovako srebrne kao što su ovi materijali, i vijorile su se na plavom nebu i to je meni bilo fascinantno, rekao sam da hoću sve srebrno. I onda kako je to bila Francuska, onda se normalno nekako je došao i taj karuzel koji sam počeo o njemu razmišljati. Te pripreme kreću, ja to brzo smislim, ali onda tu uključuje jako puno ljudi, stolara, električara, hrpa ljudi koji to mora zapravo uzbilj da to postane stvarno. Ja nikad puno ne planiram i ne bilježim, nego sam krenuo, joj, to se sve okreće, pa te mašne bi mi trebali izgledati kao da su na vjetru. I počeo sam raditi ove mašne koje su zapravo duple sa debelom žicom, puno vremena se na njih potroši. To su ove mašne kao leteće mašne, one djeluju kao da lete, kao da im je vjetar ušao u njih. To mi je baš ove godine nekako, nigdje to nisam ni vidio. Sašine instalacije ove godine lebde, kao da ne dodiruju tlo. Sve u nekom pokretu, mašne i kugle, pa i karusel, pozivaju na veselje i kićenje u vlastitom domu. A mnogi se pitaju, može li se u kićenju pretjerati? Pa uvijek se može i pretjerati, nekad je i dobro pretjerati, ali uvijek je stvar konteksta. Kontekst je najvažnija stvar, jer ako imaš lijepu stvar, ona u lošem kontekstu izgleda loše ili obrnuto. Advent u Zagrebu ove nas godine vraća u djetinjstvo. Na tajnim lokacijama skrivaju se naše najdraže uspomene, prijatelji iz djetinjstva, igračke. I ovaj izlog koji slovi kao najljepši u gradu budi sjećanja i razigrava maštu. Postao je obvezno mjesto u obilasku blagdanski obučenog grada. Osmijesi publike su umjetniku najveće priznanje. Znači, imam svoj izlog, svoj privatni mali prostor koji komunicira sa ljudima i to je nešto što je meni zapravo najbitnije. Kad ljudi stanu, kad te pohvale, obožavam pohvale, pa sve što radiš ne radiš samo za sebe, radiš da dobiš neki odjek u stvarima koje stvaraš. Veselite se dok se možete veseliti, čuvajte se.